Kontejner je u Rijeku stigao utorak 12. travnja, tri dana kasnije carinski djelatnici na kontejnerskom terminalu Brajdica izdvojili su ga kao sumnjivog. Na carinskoj deklaraciji stajalo je da bi se u kontejneru trebalo nalaziti 383 kartona madraca, no RTG pregledom kontejnera utvrđeno je drugačije. Potom je izvršen detaljni fizički pregled kontejnera u kojem su pronađene kartonske kutije s cigaretama. Radi se o cigaretama marke Brass. 1020 koleta, oko 510 tisuća kutija cigareta. Vrijednost robe na našem tržištu bila bi oko 19 miliona 300 tisuća kuna, a državni proračun bi bio oštećen za oko 15 miliona 700 kuna. No kako pretpostavljaju carinici, cigarete nisu bile namijenjene hrvatskom tržištu, nego je konačno odredište bila Velika Britanija. Gdje je svaka kutija vrijednosti otprilike na crnom tržištu 4,5 funta. Znači 4,5 funta puta 510 tisuća kutija, pa dobimo vrijednost robe. U tijeku je istraga nakon čega će biti podnesene kaznene prijave protiv odgovornih osoba. Osim ove akcije u kojoj su zapljenjene cigarete, riječka carina u proteklih je 6 mjeseci izvršila 4 zapljene nedeklarirane robe vrijedne 15 milijuna kuna. Radi se o robi, o tekstilu, torbama, igračkama, raznih marki, Armani, Boss, Michael Kors, Lego, zatim Barcelona, Real Madrid, bar to ćete vidjeti, izložili smo vam u skladištu. Sva roba došla iz Kine, a bila je namijenjena zemljama Europske unije, Bosne i Hercegovine te Srbije. Sva zapljenjena roba bit će uništena.